Ovo je program Radio Postaje Mir Međugorja, pred nama je 75. emisija Svjedoci vjere. Hvaljeni su si Marija, dragi naši slušatelji, dobro nam došli i hvala što ste i večeras uz program našeg radija. I kroz iduće mjesece ćemo, ako Bog da, upoznavati velikane duha crkve u Hrvata, svjedoke vjere, uzore i primjere. Mnogo ih je, Bogu hvala, i nastojimo ih predstaviti onoliko koliko to možemo. Ponekada neke emisije i ponovimo, odnosno repriziramo, kao što smo recimo nedavno reprizirali emisiju o Frajozi Vasilju, hercegovačkom Franjevcu i misionaru. Nekada to učinimo u povodu neke obljetnice ili jednostavno zbog nedostatka vremena ili mogućnosti da napravimo emisiju o novom svjedoku vjere. A večeras je pred nama nova emisija u kojoj ćemo predstaviti Franjevca, Franjevačke provincije Svetoga Jeronima, koji je preminuo prije više od 200 godina na glasu svetosti. Riječ je o fra Marku Tvrdeću. Upoznajmo ga. O fra Marku Tvrdeću govorit će nam u emisiji Svjedoci vjere fra Stanko Škunca, župni vikar u samostanu Svetoga Frane u Zadru. Hvaljeni su si Marije i dobro nam došli. Navijeke. Želimo više saznati o fra Marku Tvrdeću, koji je bio član Hrvatske provincije Svetoga Jeronima u Dalmaciji i Istri. Njega u njegovom rodnom Pupnatu na Korčuli neki zovu i blaženi Marko, unatoč tome što nikada nije ni pokrenut postupak za njegovo proglašenje blaženim i svetim. Pa evo, Frastanko, kažite nam nešto o ovome Franjevcu. Kada i gdje je rođen? Tko je bio blaženi Marko Tvrdeić, kako ga zovu? Blaženi ili otac Marko Tvrdeić rodio se u Pupnatu na Korčuli 1733. Krstmu je ime bilo Ivan i stupio u Franjevački red u samostanu na Badiji kod Korčule, kad je imao 15 godina. Tu se susreo sa fratrom sveta života, fra Bonom Miloševićem, i zabrao je put svetosti prema pravilu svetoga Franje. Ima li Frastanko nekih možda podataka o Framarkovom djetinstvu, iz kakve obitelji je potjecao, je li imao braće i sestara, kako se odlučio krenuti Franjevačkim putem, je li vam poznato takvo što? Pa, obično se kaže da se sveci ne rađaju, nego to postaju, i to je istina. No, životopisci nam govore da je mali Ivan od djetinstva je pokazivao znakove svetosti. To je sasvim sigurno posljedica vjerskog odgoja, jer je poznato da su njegovi roditelji bili istinski i praktični vjernici. Tako zamjećujemo da je zapamćeno da je već u sedmoj godini imao žar za Boga, upravljao Bogu molitve za obraćanje grešnika dok je čuvao ovce, i da je već tada htio čak činiti pokoru da se očuva od grijeha. Tako je ostala uspomena da je ulazio u podrum svoje kuće i ležao na kamenu koji se još i danas čuva u toj kući staroj. Nikako čudo da je u 14. godini izrazio želju da postane Franjevac, jer su u Pupnat često dolazili fratri sa Badije. Tu je, kao što rekao smo, susreo Franjevca sveta života, oca Bonu Miloševića, koji ga je upućivao u tajne svetog života. Taj će ga žar Balta pratiti tijekom njegove formacije i kasnije u vrijeme svećeništva. Naime, nakon mlade mise opet je 5 godina boravio na Badiji i živio u molitvi i radu, a povremeno išao na ispomoć po otoku Korčuli za ispovjedanje i propovjedanje po župama. Dolazio je tako i u rodni Pupnat, gdje su njegovi zemljaci prepoznali svetog redovnika i voljeli ga susresti i s njim razgovarati. Kazali ste nam kako je u Franjevački red ušao kada je imao 15 godina i to u samostan na Badiji. Gdje je se bio do svećeničkog ređenja? Kako je, evo, tekla njegova formacija? Čini se da je novicijat i srednju naobrazbu završio na Badiji, a zatim je došao u Zadar, gdje je bila teološka škola naše provincije. Kako su starješine zapazile njegov bistri um i talenat? Nakon 2 godine
teologije kao daroviti student poslane na studije u Italiji, točnije u Rimini. Tu je po završenom studiju 1763. zaređen za svećenika, a potom je došao u svoj rodni Pupnac slaviti mladu misu. Nakon proslavljene mlade mise u rodnom Pupnatu, kazali ste nam Frastanko kako je fra Marko na Badiji proveo 5 godina. Gdje je posle toga živio i djelovao kao svećenik? Znamo da je ostatak života proveo u Franjevačkom samostanu Gospe od milosti kod Riminija. To je danas grad. U životopisci se pitaju zašto je htio napustiti svoj kraj i vratiti se tamo gdje je završio teološki studij. Neki zapis u Riminiju kaže da je ovdje došao radi krhkog zdravlja, no znajući za čisti zrak Badije i da podneblje jednog grada ne može biti tako čisto, smijemo pretpostaviti ono što su i drugi životopisci o tome rekli, da se zapravo htio udaljiti od svog ambijenta, jer su ga ljudi susretali kao sveca, a on je to teško, kao ponizni redovnik, doživljavao. Dakle, bit će vjerojatnije da je starješine zamolio da ga maknu iz njegova kraja i svete poniznosti. U emisiji Svjedoci vjere govorimo večeras o fra Marku Tvrdeiću. Gost nam je Frastanko Škunca, župni vikar u samostanu Svetoga Frane u Zadru. Čuli smo kako je fra Marko nakon svećeničkog ređenja djelovao samo 5 godina na Badiji, jednom od najvećih otoka u Korčulanskom otočju, a onda odlazi u Rimini u Italiju, gdje je i studirao, kako životopisci misle, kako bi izbjegao slavu u svom kraju. Ali i u Riminiju je fra Marko vrlo brzo prepoznat kao blag svećenik, dobar ispovjednik i žarki propovjednik. Kroz zadnjih 17 godina svoga života koje je fra Marko proveo u Riminiju, on nikada nije zaboravio rodni Pupnat i svoje zemljake, kazat će nam Frastanko Škunca. Smatra se da je kroz to vrijeme samo jednom pohodio svoj kraj. Koliko je suosjećao sa svojim mještanima, pokazuje jedno njegovo sačuvano pismo koje je uputio župniku prigodom smrti njegove majke Antonije. Pismo se sačuvalo i u tom pismu zahvaljuje župniku don Ivanu Bačiću za brigu koju je imao prigodom smrti i ukopa njegove majke. Ali još je vrijednije čuti kako se brinuo za kršćanski život svojih zemljaka. Evo par rečenica iz tog pisma. Dragi Pupnačani, otkako sam otputovao u Rimini, nisam prestao moliti Boga za sve vas i tako ću činiti sve dok ne umrem. Nastojte se popraviti prije nego stigne Božja kazna, jer Gospodin hoće da se svi spasimo. Nosite Boga u svojim srcima, gajite pobožnost prema blaženoj Djevici Mariji, anđelima i svetima. Neprestano se ponizujte pred Bogom i molite za oproštenje svojih grijeha. Svakoga ću dana s oltara blagoslivati vas, vaše pokojne i svakog pojedinog. A koliko je bio ponizan, pokazuju njegove riječi u istom tom pismu kad kaže: molite se Gospodinu za mene grešnika. Jednako kao što fra Marko za svoga života nije zaboravio rodni Pupnat, tako ni mještani toga mjesta na Korčuli i 200 godina nakon smrti fra Marka Tvrdeća nisu ga zaboravili. Naprotiv, svake godine evo proslavljaju, kako oni kažu, blaženoga Marka Tvrdeća. Kažete nam, Frastanko, ima li nekakvih podataka kako je izgledao fra Marko, postoji li neki njegov portret? Životopisci ističu da je bio dosta visok, visokog stasa, askeskog i koštunjavog izgleda, ali slabašnog zdravlja. Smatra se da ga je više godina mučio artritis, a preminuo je u 52. godini života. Evo što je zapisano o njegovoj smrti. U nekrologiju, dakle knjizi mrtvih Franjevačkog samostana Madonna delle Grazie u Riminiju, stoji zabilježeno, prevodim: uvečer 24. kolovoza 1785. poslije duge i teške bolesti, podnesene savršenim predanjem u volju Božju, prestao je život svetog sluge Božjega, oca Marka iz Korčule. Znajući za veliku popularnost koju je fra Marko uživao,
odlučilo se da na odru ostane 48 sati. Kroz to vrijeme mase su se vjernika izmjenjivale, želeći ga još jedno vidjeti, makar na odru. Ono što se kroz to vrijeme događalo mnogo govori o svetosti našeg Marka. Naime, ljudi su želeći imati malu relikviju uspomenu na svetog redovnika, škarama rezali komadić po komadić njegova habita, tako da su fratri u ta dva dana morali promijeniti tri habita da bi mogao biti pokupan pristojno. Evo, položen je u samostansku grobnicu i uz njega je stavljen cilindar, dakle jedna kutija metalna s pergamenom u kojoj je stajalo napisano prahu i uspomenu oca Marka iz Korčule rodom iz Dalmacije, koji u ovom samostanu Svete Marije od milosti dva puta sebi je izabrao zaklon. U njemu je proživio 22 godine, sveto je preminuo 24. kolovoza 1785. u 52. godini života, 35. godini redovničkih zavjeta. Njegovo je tijelo dva dana ostavljeno u crkvi, a građani ga Riminija s najvećim poštovanjem počastiše. Istaknutom Franjevcu Hrvatske Franjevačke provincije Svetoga Jeronima fra Marku Tvrdeiću posvećena je večerašnja emisija Svjedoci vjere u programu Radio Postaje Mir Međugorje. O njemu nam govori član iste provincije i župni vikar Franjevačkog samostana Svetoga Frane u Zadru fra Stanko Škunca. Podsjetimo na rečeno. Fra Marko je rođen na Pupnatu na otoku Korčuli 1733. Nakon svećeničkog ređenja 1763. djeluje na Badiji 5 godina, a potom do kraja života u Italiji, u Riminiju, gdje je umro na glasu svetosti 1785. 24. kolovoza. A nakon njegove smrti vjernici Riminija nisu ga zaboravili, naprotiv. Vjernici su redovito dolazili na njegov grob tražeći potrebne milosti i zagovor kod Boga. Fratri su zabilježili više čudesnih ozdravljenja i drugih milosti koje su se dogodile u Riminiju, a poslije i na Korčuli. Ova čudesa, odnosno ove milosti, popisane su u knjizi koju je na hrvatskom jeziku napisao naš otac Teofil Velnić, koja je izdana 1962. godine. Ljudi su dolazili na njegov grob, molili se i danas, i mnogi se mole i dobivaju razne milosti. A jasno, sve, s vremenom kad se mijenjaju generacije, se polako hladi. S novim generacijama blijedila je uspomena na fra Marka, pogotovo pošto je njegovo tijelo bilo preneseno u Pupnat. Dakle, u Riminiju se polako gasilo, ali ovdje se trebalo pojačavati, ali vidjet ćemo. Ponekad povremeno se to budi, ali ne tako kako bismo očekivali. Kada je i zašto tijelo fra Marka Tvrdeića iz Riminija preneseno u njegov rodni Pupnat? Kako se to dogodilo? Jesu li to možda mještani toga kraja, njegovog rodnog kraja, to tražili? Uspomena na svetog fratra Marka nije zamrla u Pupnatu. Ti su ljudi govorili o njegovoj svetosti, molili se i dobivali razne milosti. Tu se također prenosila tradicija da je on sam želio i predvidio da će njegovo tijelo počivati u rodnom mjestu. Prije nego je otišao u Rimini, jednoj djevojčici koja mu je pomogla nositi stvari, rekao je: "Idi, kćeri moja, s Bogom, nastoj prezirati svijet i želi da te Bog ljubi. On će te blagosloviti. A ja ću se nakon 100 godina vratiti u Pupnat ako me ne dođu uzeti." Na temelju te tradicije korčulanski opat monsignor Božo Trojanis godine 1871. pokrenuo je postupak da se smrtni ostaci fra Marka o 100. godišnjici njegove smrti prenesu u rodno mjesto. O tome se više godina raspravljalo. Kad je 1857. Don Marko Kalođera iz Blata imenovan kotorskim biskupom, cijeli ga je otok ispratio na brod u Korčuli. U Pupnotu ga je narod, jer je prolazio kroz otok,
zamolio da se da pokrene proces, akciju, kako bi se ovaj sveti redovnik prenio u Pupnat. On je to i obećao, ali je stvar pokrenuo tek 1877. godinu dana prije njegove 100. obljetnice. A tada je postao i splitski biskup. Dakle, a akciju za prijenos je preuzeo monsignor Trojanis, koga smo već spomenuli. Trebalo je tu dosta postupaka, pribaviti razne dozvole od talijanskih pa austrijskih vlasti, a isto tako od generalne kurije Franjevačkog reda, od fratara u Riminiju, koji baš nisu bili voljni lišiti se tih dragocjenih relikvija. Napokon su postignute sve dozvole i u listopadu 1877. otkopan je njegov grob i pokupljeni već dosta istrošeni smrtni ostaci koji su stavljeni u drveni sandok. Relikvije su 26. listopada 1877. ukrcane na brod u Riminiju, a 27.10. su bili svečano dočekane i izložene u crkvi Svetog Frane u Zadru. Bivši provincijal, a tadašnji gvardijan, otac Fulgencije Carev, kasnije skopski nadbiskup i hvarski biskup, inače fratar Sveta života, dopratio je relikvije blaženog Marka u Korčulu. Iz Korčule, grada Korčule, su ga u procesiji do rodnog Pupnata pratile mase vjernika s Korčule i susjednih otoka. Bilo je to 3. studenoga 1877. Veliko misno slavlje predvodio je već spomenuto otac Carev, a svečani govor održao je Serafin Ivasović, badijski gvardijan, nekadašnji zadarski provincijal. Sve je završilo pjesmom Tebe Boga hvalimo. Tako je ispunjena želja oca Marka da uskrsnući tijela čeka u svom rodnom mjestu Pupnatu. I gdje se od tada, od 1877. čuvaju njegovi posmrtni ostaci? Ostaci fra Marka položeni su u kameni sarkofag i stavljeni uz južni zid župne crkve. 50 godina kasnije, to je 1927. oni su stavljeni u hrastov kopčak, a ovaj u novo izgrađenu kamenu škrinju spostavljen poput oltara. Na kopčegu mu stoji natpis: časni ostanci oca Marka Tvrdića, koji u 52. godini života na glasu svetosti preminu u Riminima 24.8.1785. Njegovo tijelo bi preneseno u rodno mjesto Pupna 3.11.1877. Ako su mještani Pupnata toliko žarko željeli da tijelo pokojnoga fra Marka dođe u svoj rodni kraj, vjerujem da od tada, od tih godina, da i živi štovanje puno više, puno žarče fra Marka na Korčuli. Pupnaćani nisu zaboravili svoga fra Marka, koga zapravo zovu Blaženi Marko. Na njegovom se grobu zaustavljaju vjernici i mole za svoje potrebe. Župna kronika bilježi brojne milosti koje su ljudi dobili njegovim zagovorom. Svake godine 24. kolovoza svečano se slavi Markov dan, godišnjica njegove blažene smrti. Tog dana okuplja se u Pupnatu veliki broj naroda sa cijelog otoka i šire da proslave svog svetog mještanina. A kako to izgleda 24. kolovoza u Pupnatu na Korčuli, saznat ćemo, dragi prijatelji, uskoro. Ostanite i dalje uz emisiju Svjedoci vjere i program Radio Postaje Mir Međugorje. Vrijeme je da u emisiji Svjedoci vjere, koja je posvećena fra Marku Tvrdeiću, krenemo i do njegovoga rodnog Pupnata na Korčuli. Pozdravljamo upravitelja župe, gospe od Sniga u Pupnatu, velečasnog Miroslava Karatovića. Hvaljen Isusi Marija i dobro vam večer, velečasni Miroslave. Uvijek hvaljen bio i dobro večer vama i vašim slušateljima.
Evo, mi smo večeras saznali kako na dan Fra Markove smrti 24. kolovoza bude posebno svečano u Pupnatu. Znamo evo kako je njegovo tijelo u rodni kraj doneseno 1887. No zanima nas od kada se obilježava dan njegove smrti. Je li već samim dolaskom njegovih posmrtnih ostataka započelo to obilježavanje? Ima li zapisa u župnim kronikama o tome, velečasni Miroslave? Naravno da ima, ali ipak ja bih rekao da su najbolji svjedoci sami vjernici, pogotovo oni stariji koji se sjećaju ovdje unazad 50 godina da su na Markov dan. Pazite, kad kažemo Markov dan, onda to znači da je se nekada doista spomen na oca Marka Svrtejića obilježavao baš na Svetoga Marka. No, vremenom taj datum se izmijenio, pa je taj datum od, ne znam, zadnjih 40-50 godina se obilježava točno na dan njegovog blaženog preminuća u Gospodinu 24. kolovoza. Dakle, po svjedočanstvu vjernika, nekada je na taj dan ne samo da se okupljao Pupnaćan i Pupnajke, nego već otočasnici sa otoka Korčule, pa i sa otoka, odnosno poluotoka Pelješca. To je bio zapravo taj dan već 24. kolovoza i kada se naravno okupljajući se naravno i pripremao se za taj dan svetom ispovjedi i kako već govori mnoštvo je svećenika tada bilo u Pupnatu, ali ne samo svećenika redovito kako se obvezala provincija Svetoga Jeronima kojoj je pripadao i otac Marko Tvrdejić da bi oni svake godine slali svoga svećenika, dakle, koji bi taj dan predvodio svetu misu u Pupnatu. A kažite nam kako to izgleda danas? Je li danas taj 24. kolovoza posjećen, imali vjernika iz ostalih okolnih krajeva? Naravno, ali moram ipak kazati malo manje. Iz razloga pretpostavljam da je ovaj naš način života doveo do toga. Naravno, prije 50, 40 pa i 30 godina turizam nije bio toliko razvijen jer je na otoku Korčuli pa evo u kojem je naš Pupnat, s time da je danas puno ljudi, pošto je to i radni dan, ne može doći taj dan na svetu misu, ali primjećuje se da je ovisno koji dan to pada, pa tako ako je to bliže vikend, onda bude više hodočasnika, ako je sam vikend još više, ako je već to radni dan, već bude manje hodočasnika. I kako to izgleda? Imate li možda neku procesiju? Da, Pupnaćani se za taj dan pripremaju u svakom slučaju svečanim zvonjenjem zvona na Pupnatskoj crkvi par dana prije samoga obilježavanja dana smrti oca Marka Tvrdejića. A na sam dan se crkva prigodno svečanije naravno okiti i dočekuju se hodočasnici, naravno pale se svijeće i vidljivo je kako vjernici sa pobožnošću prilaze grobu oca Marka Tvrdejića i tu iznose svoje molitve dragom Bogu, naravno po zagovoru oca Marka. Mnoge stvari su se u zadnjih nekoliko desetljeća promijenile, pa evo tako kako kažete i broj vjernika toga 24. kolovoza se nekako kroz desetljeća smanjivao, ali evo još uvijek, Bogu hvala, ima onih koji svečano žele obilježiti dan smrti Fra Marka Tvrdejića i Bogu zahvaliti na tako jednom velikom čovjeku, velikom Franjevcu. Zanimljivo je evo da i dan danas živi štovanje Fra Marka Tvrdejića i još zanimljivije je to što ga zovu Blaženi Marko, a da postupak za njegovu beatifikaciju nikada nije pokrenut. Da, dakako, Pupnađani su vrlo ponosni na svoga sumještanina oca Marka, na njegovu svjetost, na njegovo sveto svjedočanstvo vlastitim životom dragoga Boga. Ali evo i ovdje su još nešto što ih posebno veže za oca Marka, to je njegova rodna kuća, odnosno dio njegove rodne kuće, odnosno ognjište po kojem oni evo predaji tvrde kako se tu otac Marko rodio. Inače, postoji priča danas dan u Pupnatu kako bi vjernici prije mnogo godina dolazili pa bi dio toga kamenja kako bi nekim predmetima otkidali pa bi nosili kao evo svoje domove smatrajući to svetim jer je tu čovjek
svet se rodio po mišljenju samih vjernika. A međutim, oni su njega proglasili blaženim u svojoj pobožnosti, ja bi to tako rekao. To je pučkoj pobožnosti, naravno ne obraćajući pozornost na ono kako crkva to sve propisuje kauze za proglašenje blaženim i svetima. Ali evo, sad je tako kako jest. On će biti, on je, ja bih rekao, i svet u očima naroda, ali crkva ima, da kaže svoje, kako stoji u jednoj knjizi napisanoj o ocu Marku Tvrdeiću, kao velikom pokorniku i svetom redovniku iz Pupnata na Korčuli, je to je lijepo napisano: molimo napokon imati na pameti i to da se na svijetu ništa ne događa bez odredbe Božje providnosti, pa tako ni dosadašnje neispunjenje beatifikacije oca Marka. Božja je providnost zadržala proglašenje oca Marka blaženim i svetim za neko vrijeme, da to bude onda na veću proslavu Božjega imena po svome vjernom sluzi ocu Marku. Mi međutim molimo da se to što prije dogodi, a u svojim potrebama tražimo pouzdano njegov moćni zagovor, pa i pravo čudo koje će poslužiti crkvi da oca Marka proglasi blaženim i svetim. Pa ja bih se zadržao na ovim riječima, doista to je ono što i ja govorim svojim župranima ovdje u Pupnatu, da zapravo naša molitva bude ono što će potaknuti njegovo proglašenje, uzizanje na čast oltara, a crkva će učiniti ono što je s njezine strane. Kažite nam, velečasni Miroslave, znamo evo kako se grob pokojnog fra Marka nalazi u župnoj crkvi, crkvi Gospe od Sniga. Gdje je točno smješten, kako je uređen i je li tijekom godine njegov grob posjećen, mole li se vjernici na tom grobu? Teško je sad kazati koliko je posjećenost. Te posjećenost, svaka posjeta je, ja bih rekao, spontana. Spontana. Mnoštvo vjernika dođe, a ja to kao župnik zauzet svojim poslovima ne mogu toliko ni primijetiti, jel tako? Naravno, nije to toliko izraženo u tolikoj mjeri da se to može vidjeti i, tako reći, svakodnevno ili svake nedjelje. Međutim, toga ima. Ja vjerujem da je najviše onih koji se moli na grob oca Marka jesu upravo njegovi pupnaćani i pupnajke koji tu dolaze sa svojim molitvama i zavjetima. Grob se sam nalazi, kad ulazite u crkvu, od glavnog ulaza na desnoj strani, jako je uređen i uzdignut je od, kako bih rekao, od zemlje. Upravo je dar je također domaćih ovdje mještana koji se bave kamenoklesarstvom, domaćih meštara za kamen. I jako, grob je jako lijepo pristojno izgleda. Naravno, pupnaćani se sami trude da i cvijećem i svijećama uvijek ukrase grob njihova su mještani na oca Marka. Ima li pored toga groba, kako to obično biva, pored grobova blaženika ili sluga Božjih, onih zahvalnih pločica, nekih zahvalnih zavjetnih darova? Da, naravno, to tipično ovdje za ove krajeve, po otocima i po cijelu Dalmaciji, dakle vidimo, vidit ćemo pločice koje pokazuju pojedine, ajmo reći, organe ljudskoga tijela, poput ruku, očiju, srca, nogu, evo, po čijem zagoru vjerujem da su župljani vjernici, zapravo prije vjernici, ozdravili po zagoru oca Marka, na taj način su to, evo, znak toga svjedočanstva i donijeli kao dar crkvi, od da li je to od srebra, već od čega je to činjeno, to je jedno svjedočanstvo da su ozdravili. Toga takako ima. Spomenuli ste, velečasni Miroslave, tijekom razgovora kako je sačuvan dio njegove rodne kuće. Je li to danas zaštićeno, nečim obilježeno ili kako to izgleda? Pa ja bih rekao da ničim posebnim zaštićeno. Naravno, ja sam sa pupnaćanima, sa svojim župljanima razgovarao ovdje o mogućim planovima da to malo obilježimo na neki način, da to malo i zaštitimo. Međutim, to sve kako jest. Interesantno je, gore se može naći, to je dakle dio temelja kuće, odnosno prostorije gdje se otac Marko rodio po predaji. Može se često vidjeti svijeća zapaljena. To znači da vjernici hodočasti, dakle, na to mjesto da se mole. Mi to poštivamo na taj način i jednostavno to se događa sve u jednoj spontanosti, ajmo reći. Naravno da imamo i planove da se to zaštiti, da to se obilježi,
ali o tom potom. Neka, ako Bog dadne u narednih par godina i vidjet ćemo ko će to već činiti, to će biti ostvareno. Uskoro ćemo saznati tko je i što pisao o Framarku, te čuti nekoliko riječi o uslišanjima zadobivenim po njegovu zagovoru. Do tada još malo ugodne glazbe. Bližimo se kraju emisije Svjedoci vjere. Govorimo, podsjetimo o Framarku Tvrdeiću, članu Hrvatske Franjevačke provincije Svetoga Jeronima, koji je na glasu svetosti preminuo u Rimini u Italiji, gdje je proveo zadnjih 17 godina svoga života. Od 1887. njegovi posmrtni ostaci čuvaju se u crkvi u njegovom rodnom Pupnatu na Korčuli. Prema svemu onome što smo čuli večeras o Framarku, postavlja se pitanje kako to da još nije pokrenut proces za njegovo proglašenje blaženim svetim. Evo što će odgovoriti fra Stanko Škunca. To je se pitanje s pravom postavlja. Kad znamo da je fra Marko svetački živio, svetački umro i kako je i danas zagovornik kod Boga. Naš narod je imao i ima više ljudi koji su svetački živjeli i umrli, ali budući da smo stoljećima živjeli razdijeljeni i po različitim vladarima, manjkao je više autoritet koji bi pokretao takve akcije. Valja imati na umu da je to zamršen i dugotrajni proces proglašavanja nekoga blaženim i svetim, jer treba ispitivati kreposti, čudesa dotičnih vjernika i tu se uvijek radi o velikim troškovima. Tek u novije vrijeme, otkad imamo svoju državu, proglašeno je nekoliko naših novih blaženika. Još toliki i toliki čekaju. Hoće li na red doći i naš fra Marko, možemo se samo pitati i priželjkivati. Poznato je da se taj postupak traži znanstveno potvrđeno čudo, a to nije uvijek jednostavno dokazivati. U svakom slučaju mi se možemo utisati fra Marku u svojim potrebama, ali ga službeno još ne možemo očastiti kao blaženika. Ima tu i pomanjkanja vjere kod našeg naroda. Naš narod brzo zaboravi svoje svete ljude, za razliku recimo od Talijana, koji ustrajno ga časte i koji na koncu uspiju ga proglasiti blaženim ili svetim. Kada već spominjete zauzete Talijane, je li u Riminiju se nastavilo štovanje fra Marka Tvrdeića unatoč tome što su jeli njegovi posmrtni ostaci otamo preneseni na Pupnat? Valja reći, u Italiji je bio krajem 19. stoljeća progon crkve i zatvaranje samostana. Tako da je više godina taj samostan i ta crkva bila bez fratara. I sve se to polako oglasilo, kako su se nove generacije izmjenjivale, tako da se zaboravilo na fra Marka i tamo ga još samo u kronikama samostana spominje se, taj samostan poslije opet obnovio i nastavio živjeti. Spomenuli ste tijekom razgovora fra Stanko oca Teofila Velića. On je napisao knjigu o fra Marku Tvrdeiću. To je jedna kratka knjižica, životopis fra Marko. Su to jedini zapisi na hrvatskom jeziku o fra Marku? Dakle, kao što sam rekao, naš otac Teofil Velić, inače profesor bio u Pazinu godinama, napisao je životopis oca Marka. Otac Marko Tvrdeić, veliki pokornik, sveti redovnik iz Pupnata na Korčuli. To je bilo prigodom 750. godišnjice pohođenja svetog Franje našim obalama. Ta knjiga je izašla u Pazinju 1962. godine. Ali pitate me da li je još netko pisao o blaženom Marku. Ja nisam siguran, možda još postoje kakve knjižice, ali evo ja imam pri ruci i jednu malu knjižicu koja je na ciklostilu štampana. I to je životopis blaženog Marka u stihu koji je napisao naš otac Andrija Bonifačić. To je bilo prije 30 godina kad je on to napisao. Čak je i ispjevao jednu pjesmu u čast blaženog Marka.
Znamo da je fra Marko živio nekih 17 godina, odnosno ukupno 22 sa studijem, proveo je u Riminiju, tamo je i preminuo, no ipak je jedno vrijeme svoga svećeničkog života živio u hrvatskim krajevima. Je li bio i član Franjevačke provincije Svetoga Jeronima? Da, on je bio i ostao uvijek član ove naše Franjevačke provincije Svetog Jeronima i on je to isticao, ali iz tih posebnih razloga on je živio toliko vremena van svoga rodnog kraja i svoje provincije. Spomenuli ste Frastanko, je li poznato nam je to kako da bi se netko proglasio blaženim, potrebno je čudo, ali isto tako rekli ste kako su se ljudi i u Riminiju utjecali u zagovor fra Marku Tvrdeiću, isto tako u Pupnatu imamo i zapisanih niz uslušanja. Pretpostavljamo da se radi o nekim pod navodnicima manjim uslušanjima, nema nekih velikih čudesa. Ma ima vrlo zanimljivih čudesa koje je fra Marko učinio. Evo ovdje je naš otac Teofil 28 čudesnih ozdravljenja pribilježio. Od recimo dijete koje je umiralo, dijete koje je bilo slijepo dobilo vid, čovjek ozdravio od uzetosti, neko je bio šlagiran pa je ozdravio, netko je prohodao, a nije cijeli život mogao hodati. Kiša po zagovoru oca Marka. Ljudi su dugo vremena bili u suši, molili su se i molili su se fra Marku i kiša je pala. Ono što je bitno je da glas svetosti fra Marka Tvrdeića i danas živi u njegovoj rodnoj Korčuli, ali bilo bi poželjno, Frastanko, slažete li se da se proširi i izvan Korčule? Ja sam baš razmišljao, mi smo pokrenuli proces oca Iva Perana i on je to zaslužio. Ali imamo još nekoliko ljudi koji su zaslužili također da budu proslavljeni, da se o njima malo više piše, da ljudi znaju. Evo imamo i oca Fulgencija Careva, koji je bio pravi svetac, to možemo iz njega, ja sam također njega proučavao, koji je živio najprije u Kopru, pa poslije bio nadbiskup Skoplja, u Prizrenu je živio dosta, pa je poslije postao, kad je već obnemogao, biskup Hvarski i tu je ostavio duge tragove i umro na glasu svetosti. Imamo recimo našeg fra Spasa koji živi ovdje u Zadru. On je zaista, ja sam također njegov život napisao, jednu knjižicu, on je zaista bio redovnik, pravi redovnik, ali eto, kod nas nema tog, ne znam, neke struje u nama da se utječemo tim ljudima i zato to ostane sa smrću, skoro zamre sva ta uspomena na te svete redovnike. A zapravo mi ostajemo zakinuti. A mi ostanemo zakinuti i jednostavno manjkaju nam ti poti. Kad se o njima piše, kad se o njima govori, to su ljudi svjedoci, svjedoci vjere i svjedoci pobožnosti i dobro je da se o njima govori, da se o njima piše kako bismo se mi sami jačali u vjeri. Frastanko, hvala vama što ste izdvojili svoje vrijeme za program našeg radija i što ste nam govorili o možda i službeno proglašenom blaženom fra Marku Tvrdeiću. Evo što ste kroz ovaj razgovor, govoreći o njegovom životu, možda nekoga i potaknuli na svetije življenje. Pa ja se nadam da će neko se možda uteći fra Marku, pa možda će nam znati govoriti da je dobio neke milosti njegovim zagovorom.
Bila je ovo još jedna emisija Svjedoci vjere u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Govorili smo o fra Marku Tvrdeiću. Gosti su nam bili fra Stanko Škunca, župni vikar u Franjevačkom samostanu Svetoga Frane u Zadru i velečasni Miroslav Karatović, upravitelj župe Gospod Sniga u Pupnatu. Na pozornom slušanju zahvaljuje vam urednica i voditeljica emisije Ana Marija Buntić. Mir vam i dobro.